Znači, danas naš pacijent dolazi sa atrijalnom fibrilacijom. On to ima već nekoliko mjeseci. I poslije liječenja sa lekovima, odluka je došla da radimo kardioverziju. Atrijalna fibrilacija je najčešći problem ritma u odraslim. I ova procedura se često radi da bi se vratilo u normalni sinus ritam i da bi pacijent nastavio sa svojim normalnim radom srca. Kardioverzija se izvodi u našoj sali. Tu smo uz pomoć kardiologa i anestezijologa. Pacijent se uspava na minutu i onda se stave dva elektroda na grudni koš. Poslije toga, ako je pacijent još uvijek u atrijalnoj fibrilaciji, onda uradimo šok koji resetuje ritam srca i vrati ga u normalni sinus ritam. Evo nas sada poslije procedure, kao planirano, uradili smo šok i kardioverziju našeg pacijenta. Trebalo nam je dva šoka u ovom slučaju i poslije drugog vratili smo pacijenta u normalni ritam. Pacijent se odmah probudio i odmah kad smo ga pitali kako se osjeća, potvrdio da se osjeća mnogo bolje. Pacijent je već u našem recovery i za nekih dva sata će da ide kući.